Na kraju izneću određene zaključke kojih možemo doći iz ove analize rezultata ankete koju smo proveli. U prvom redu, što dalje nakon ove ankete? Pa, temeljem ovih podataka koje imamo, mogli bi napraviti bolji vozni red i bolju raspodjelu linija broda koji ide za gradsku luku Zadar u odnosu na trajekt koji ide za gradsku luku Preko. Tako da plovidbeni red bolje odgovara potrebama putnika i eventualno da taj miks linija bude drugačiji. Naravno, ovdje je pitanje što želimo optimizirati, po kojim kriterijima. Ono što bi svakako htjeli da bude glavni rezultat nove optimiziranog plovidbenog reda je da taj plovidbeni red bolje odgovara potrebama putnika. Dakle, da putnici troše manje vremena na putovanje, u prvom redu manje čekanja na liniju koja im odgovara. Dakle, da su te linije prilagođene onim vremenima koje su putnici naveli kada trebaju doći na mjesto gdje idu, po onoj svrsi koju su naveli. To bi eventualno mogli napraviti uz pomoć ovih podataka samo za ovaj van sezonski režim. Ako bi željeli optimirati liniju u potpunosti, potrebno je provesti još anketa gdje bi zapravo anketirali tokom sezone, putnike tokom sezone. Međutim, optimiranje tokom sezone je možda manje važno od ovog optimiranja van sezone. Zašto? Zato što je u sezoni veći broj putnika. I onda možemo postaviti veći broj linija, zapravo rastegnuti te linije, odnosno red plovidbe do maksimuma koji dopuštaju kapaciteti. Linija bi onda još uvijek bila profitabilna jer u sezoni je značajno veći broj putnika. Dok je pitanje što van sezone kada je broj putnika manji, u koje vrijeme im odgovara ta linija. Koji su drugi kriteriji po kojima treba vršiti ovu optimizaciju? Pa, da bi napravili optimizaciju, potrebno je zadati zapravo troškove te linije. S obzirom na troškove koji su zadani, mi možemo napraviti optimizaciju plovidbenog reda. Tako da, troškovi te linije onda ulaze dakle da se taj plovidbeni red može izvesti s troškovima koji su zadani. Naravno, moguće tu zadati još neke kriterije poput veličine broda ili minimalne frekvencije linija i slično. Slično, dakle, kao što smo proveli na ovoj liniji, može se provesti na drugim linijama. Ova linija na kojoj smo mi provodili anketu je relativno kratka. Tu je vrijeme putovanja oko 20 do 25 minuta i vjerujem da bi na sličnim linijama koje su tako kratke dobili slične pokazatelje. Dok na linijama koje su dulje, pitanje je da li bi neki kriteriji i da li bi putnici iskazali nekakve druge preferencije. Dakle, iz ovog što smo dobili ovom anketom, možemo reći da bi trebalo preispitati ovaj miks broda i trajekta. Jer trenutno većina putnika gravitira brodu kojih je frekvencija putovanja manja, a manji dio putnika gravitira trajektu, a broj putovanja trajekta je veći. Dakle, treba preispitati taj miks. Dalje, trebalo bi onda prilagoditi autobusne linije na otoku isplovljavanjima broda, a ne trajekta. S obzirom na ono što sam pokazao ranije, kod preferencija putnika i usporedbe sa kriterijima za dodjelu koncesija, mislim da bi valjalo kod kriterija za dodjelu koncesija uvažiti potrebe putnika. Možda ne u cijelosti, nego zasigurno, ali zasigurno u jednom dijelu. Jer koliko god putnici imaju svoju riječ, i struka ima svoju riječ. I potrebno je naći kompromis, odnosno dijelom uvažiti ove potrebe putnika, a dijelom zadržati ono što struka smatra da je bitno. Evidencija putnika, odnosno nekakve nedosljednosti kod te evidencije na koje smo ukazali su do sad većim dijelom čini se riješene s obzirom na događanja koja su se zbila nakon provedbe ove ankete, najviše tokom srpnja
2015. godine. Teško je dati nekakvu preporuku glede cijene karte. Ali evo, ako govorimo o cijeni karte van sezone, eventualno bi se moglo vidjeti da li bi umirovljenici doista da li su da li je možda moguće povisiti cijenu karte za umirovljenike. To je uvijek nepopularno reći, povisiti cijenu karte bilo kome. Ali evo, umjesto da cijena bude 0 kuna, možda nekakva simbolična cijena od 1 ili 2 kune za umirovljenike. Tako da i oni dijelom doprinose financiranju ove linije. Glede toga, kome sniziti cijenu karte? Pa, svi bi željeli nižu cijenu karte, očito. Ali, meni se čini da postoje dobri razlozi da se snizi cijena karte za neotočane. Zašto? Vidjeli smo po svrsi putovanja da otočani dolaze na otok po poslu. Dakle, oni dolaze u većini obaviti neki posao za otočane, za stanovništvo koje živi na otoku. I cijena karte koju oni plaćaju prenosi se, dakle, i plaćaju je posredno. Zapravo, oni koji su naručitelji njihovog posla, a to su, dakle, otočani. Tako da, zapravo, otočani i tako zapravo bi otočani imali svrhe od te manje cijene karte za neotočane. Vidimo u vanjskom u dijelu van sezone je mali broj putnika koji dolazi po svrsi rekreacije ili posjete otoku. Dakle, za očekivati je da bi uz nižu cijenu karte imali veći broj putnika koji idu na otok. Dakle, ne po poslu, nego zbog rekreacije, posjete i slično. Što je zasigurno i u interesu otočana. Glede cijene karte za otočane, s obzirom na mali udio onih putnika koji putuju višekratno, dnevno, čini se da bi trebalo uskladiti, da bi cijena karte kod višednevnih putovanja za otočane trebala biti uvijek, znači ona njihova redovna cijena, to jest uvijek bi trebali imati pravo na cijenu s popustom. Dakle, kod višekratnih putovanja dnevno. Čim je reći, pa ako otočani putuju na posao ili po poslu, jednom dnevno iskoriste to pravo na povlaštenu cijenu karte, drugi put zapravo onda izbjegavaju ići na otok i maknuti se s otoka i putovati brodom. Nešto na tu, u tom smjeru je učinjeno. Naime, odnedavno otočani imaju pravo na 30 putovanja mjesečno po povlaštenoj cijeni, što je svakako im više odgovara od pravila koje je ranije bilo da otočani imaju pravo na jednu povlaštenu kartu, zapravo jedno povratno putovanje po povlaštenoj cijeni dnevno. Na temu djece otočana također je nešto učinjeno. Dakle, sada ta djeca otočana koje su u vrtiću ili u školi imaju pravo na 3 besplatna putovanja tjedno. Možda je to moguće proširiti na svu otočku djecu, a ne samo na one koje su u vrtiću ili u školi, jer jedan dio djece ne pohađa vrtić. I ranije sam spomenuo da je vrlo mali udio bicikla i motora u broju prevezenih vozila. Tako da, eventualno smanjenje cijene karte za bicikle i motore se ne bi financijski osjetilo na prihodima brodara, a moglo bi se izaći u susret jednom broju putnika koji su spomenuli da bi željeli putovati u brodu sa biciklom ili motorom. To je udio od oko 1 do 2% putnika.